na strojnicama u kalibru koje je ukrajinska strana to i zatražila, koja se vodi po određenim knjigovodstvenim vrijednostima Ministarstva obrane, kao takva je biće izuzeta sa stanja i određenim kanalima poslana Ukrajinu, prije svega kao vojna pomoć. Govorimo dakle o pješačkom naoružanju, naoružanju koje je potrebno ukrajinskoj strani i nam je bilo drago da Ministarstvo obrane i glavni stožer može, unatoč tome što imamo određene skromne uvjete, možemo pomoći u iznosu koji se čuje na vladi, dakle, približno 124 milijuna eura. Hrvatska kao NATO članica, prije svega je u svim ovim sastancima koje su imali u posljednje vrijeme kad se intenziviralo kroz obavještene podatke stanje u Ukrajini, ono što se događa u odnosu na Rusiju, ali isto tako što se događa u odnosu na regiju. Dakle, kao članica, prije svega smo radili svi zajedno na otpornosti, vlastite nacionalne sigurnosti, to smo radili kroz modernizaciju i opremanje, ali isto tako jačali naše jedinstvo kroz međunarodne vježbe i misije. Onog trena kada se na razine NATO-a stvar ozbiljno intenzivirala, dakle pokreću se određeni obrambeni planovi u kojima sudjeluje Republika Hrvatska, kao takav mi u ovom trenutku smo kroz jednu odluku i bit će vam odluka još ovaj tjedan na vladi, stavljamo deklarirano naše snage, dakle one se u ovom trenutku ostaju u Republici Hrvatskoj, ne idu iza nje, ali ono trena po uputi zapovjednika združenih snaga, oni će biti upućeni na određenu misiju i operaciju. Ono čemu težimo da to bude što bliže u budućnosti. Ili to usklađeno s ustavnim zapovjednikom? Dakle, sve procedure koje se rade, koje su poznate, mi u ovom trenutku donosimo odluku na vladu, vlada ide uz potrebne suglasnosti prema predsjednika Republike, prema Saboru, Sabor donosi odluku, nakon toga temeljem naredbe se upućuje u zemlju, odnosno tamo gdje budu već deklarirani snage. Pitanje vezano za ovo što se stavlja, riječ je samo o puškim strojnicama ili još neko opreme? Ima i zaštitne opreme. Prije svega odnosi dakle na pišaštvo. Tu je ono gdje smo bili najizraženiji s obzirom na kompletnu našu povijest stvaranja Hrvatske vojske posljednje 30 godine, kao takvi smo mogli odgovoriti upravo zahtjevima s nekoj strani. Kako stanje pričalo Hrvatske vojske vezano za tenzije u BiH? Kao rekao sam isto tako da ne samo da se prati stanje u regiji, nego u stanje u Ukrajini prati se stanje u regiji, s obzirom na obavještene podatke, idemo sa određenim podizanjem stupnjeva zaštite, prije svega vojnih objekata i na takav način se pripremamo za bilo koji izazov. Riječ o brojnom stanju, prije svega ovo oružje kroz odluke, prije svega služe za odvraćanje. Da, vidjeli smo koliko Švedska šalje, koliko Njemačka, čega šalje. Dakle, vidjeli ste dio opreme koje su izašli danas. Koliko pušaka i strojnica, brojku ili... Broj koji šalje. Bilo, može se evo reći vam ovako, pozna taj dio, 4 brigade. 4 brigade. Koliko je vrijedna jedna puška? Pa može ovdje naći. Odi do. Nemojte zaboraviti streljiti.